Pozdrav, u ovom današnjem videu pokazat ću vam kako će izgledat moj ulaz u moj prvi stan, znači kako će izgledat moj ulaz kada kažem, znači da znate ući, odnosno da znate naći vrata od mog stana kad uskoro uselim, pa sad ono kad mi mislite doći u goste da znate di je. A stan je u mojoj kući, majstor su nadogradili katove, tako da uskoro sa prizemlja selim na kat. Kako je sad kod mene možete primijetiti, a to da imam novu frizuru, mislim da jasno ne možete vidjeti u mraku. Ne znam, sad pa svjetlo, evo izaći vamo sad na prozor da vidite. Znači, uglavnom ono na moja nova frizura, to jest u biti nije nova, već stara, već sam ja ovako već na oka da se šišam, znači gore trojka, sa strane nula i crta na lijevoj strani frizuri. Inače, ovo je moja stara frizura kako sam se i dosta šiša stalno. A dobro, da vam ja sada pokažem ulaz od stana, znači sve sad ću vam pokazati od kapije tek kad uđete u moje dvorište. Kapija je još razvajena određen dana, jbg. Vi kad prođete kapiju, vi morate ući prvo na vrata, što sam ja sad upravo ušao u prizemlju. I pored tih vrata su ova ovdje drvena, znači tu je skretanje do mog stana, evo. Sad sam upravo ušao na tap. Ovo su ulazna od prizemlja i sad uz ove stube da prođem. Pa još ove tu. I eno, ono su tamo vrata, ono stana, jednostavno nije vam teško. Ne morate se vjerati prevršiti u katoma da doista mogu stana, samo prođete ovo sad. Ono ove skaline i pozvonite vam. Jebim ti, fuck, ostavio sam upaljeno svjetlo. Eh, i to je to, znači. Dok uđem ovdje, to na slivi strane moja soba, s druge strane imam drugu sobu, ovo će biti dodatna soba za moju ovdje i WC i ovdje na ovom mjestu ne radi ovdje sjelca, radi s ove strane, a ono ovdje užina. I imamo s druge strane dnevni oravak. Znaš, ovdje će biti dvije žaljine u kuhinji. Joj, koliko dobra ploča. Jebate, koliko je dobra ploča, bog te nazva. A još će postaviti onu... Još majstor ovo dok ne dogradi, dok sve stavi na svoje misto. Evo, šta će doći u kužinu. Znate ono... Evo, šta često biva u svakom stanu. Jevim te, oprašni koliko ostane od ovih majstora. Ne znam još hoće li majstor minjati nova ulazna vrata ustana, jer ova su stara i zapnju za laminat da im mogu se pomaknuti. Da, mogu se pomaknuti, ali teško jevim. A zgrebat će mi laminat, ovog te. Ovo trebaju promijeniti isto majstor. Šta ono, ova vrata će mi izgradati laminat. Koliko laminat? Perfektno. To vidjeli ste, dakle, uglavnom sad znate doći, znači prvo kad uđete kapije, prvo morate ući prvo na ona vrata od prizemlja, pa onda skrenuti desno na ova drvena što ste vidjeli i prve skaline što prođete, znači ovako će vam izgledati moja vrata. Ili neće ako i majstor promijeni. Uglavnom sad znate, kad se ovo bude sve svršilo za jedno mjesec i po dva, kad iselim sa prizemlja nakat, uglavnom znate kad mislite doći u goste, gdje se nalazim. I za danas, ajte bok! Jo, ja ste li kablurina ovdje po mojoj sobi. Vidim mašini, dobri.
Dobro, dobro.